Pozdrav svima! Dobrodošli na kanal Semberske kuhinje koja predstavlja brze i jednostavne recepte. Idemo da spremimo neke brze i jednostavne kiflice, to je današnji predlog Semberske kuhinje. Pogledajte kako se to pravi. Idemo da spremimo naše brze i jednostavne kiflice. Ovdje imam negdje otprilike pola kilograma brašna, jedan prašak za pecivo i kašičica soli, jedno jaje, jedan jogurt i 200 ml ulja. Prvo ću da pomiješam so, prašak za pecivo i brašno. Dodajemo to jaje. Možete rukom, a možete i sa žicom. I preručit ću u to jogurt. I ulje naravno. Idemo sada sve to zamjesiti. Kao što sam vam rekla, možete sa rukom ili sa žicom. Ja ću prvo sa žicom, pa ću onda sa rukom da zamjesim jedno meko tijesto. Dodajemo vode po potrebi da nam se napravi lijepo glatko tijesto. Naravno dodajte mlaku vodu. Evo pogledajte kako se zamijesi jedno lijepo glatko tijesto. Vidite kako je lijepo. Idemo sada ovo tijesto podijeliti na 3 kuglice. Pobrašnjavite površinu i zamijesite sve 3 kuglice posebno. Kada zamijesite lijepo tijesto, ono neće biti ljepljivo. Treću kuglicu ću odmah da razvučem u jedan krug i da isječem kiflice od nje. Idemo razvući ovaj komutić u jedan krug, na nekih pola centimetra debljine otprilike. Idemo sada isjeći ovo kao picu otprilike. Na svaki komad ovdje nanosimo mješavinu sira i jaja. Dakle, ja ovdje imam negdje otprilike 300 grama sira i jedno jaje sa malo soli. Sad time ću da punim moje kiflice. Idemo ovako presaviti, stavimo unutra ove ćoškove i umotamo kiflice. I tako radimo sa cijelim tijestom. Kada napunite pleh, uzmite jedno žumance sa malo soli i premažite kiflice. Rerna se ugrijala već i možemo da ih stavljamo na pečenje nekih 20 minuta otprilike. Vidjet ćete i sami koliko vam je potrebno vremena da se ove kiflice lijepo ispeku. Možete od gore sada da pospijete malo lanenih sjemenki ili suncokretovih sjemenki, šta imate, šta volite, a možete jednostavno i ovako da ih ostavite. Idemo na pečenje. Od ovog trećeg tijesta pravim mješavinu sira i šunke. Ja sam sada ovako to posložila. To je najbrži mogući način. Naravno da to može i mnogo ljepše, ali meni je ovako najbrže. Tako da svi će da jedu ukusne lijepe kiflice
nije bitno sada na koji način se napravi. I evo, dragi moji, brze kiflice su gotove. Pogledajte kako to izgleda unutra. Fantastične su, vruće još uvijek, tako da ja malo ću da sačekam da se hladnu da bi mogli da ih konzumiramo. To je moj prijedlog za danas. Nadam se da vam se dopada. Brze, jednostavne kiflice sa sirom, zaista bez nadolaženja, brzo se prave, jednostavno možete da ih pravite manje, sitnije ili ovako malo krupnije kao što sam ja. Tako da to je stvar izbora i vaše dobre volje, ali recept je zaista brz i jednostavan. Ne zaboravite da se prijavite na kanal, da kliknete na zvonce, da zapratite sembersku kuhinju i do sljedećeg nekog novog brzog i jednostavnog recepta ostanite mi zdravo. Ljubi vas vaša semberska kuhinja. Prijatno!